Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Tema kojom se jutros bavimo jest debljina, prevencija, uzrok, posljedice i liječenje. Gošće argumenata su doktorica Ivana Pavić-Šimetin, zamjenica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro svima. Ivana Portolan Pajić je doktorica medicine i zamjenica pročelnika Ureda za zdravstvo Grada Zagreba. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro. I docentica doktorica Tihana Jendričko, predstojnica Zavoda za psihoterapiju Klinike za psihijatriju Vrapče. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro. Vama, poštovani slušatelji, informacija, možete nam se javljati SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo i ostavljati svoje komentare. Povod našoj jutrošnjoj temi je u subotu obilježen Hrvatski dan osviještenosti o debljini, u sklopu kojeg se održala i treća konferencija Hrvatski dan debljine s naglaskom na otkrivanje uzroka, definiranje posljedice i adekvatnog liječenja te isticanje važnosti prevencije u najranijoj dobi. Doktorice Portolan Pajić, vi ste moderirali konferenciju. Koji su prvi dojmovi koje ste ponijeli? Moderirala sam konferencijom i prvom i drugom i trećom, tako da mogu reći da ova treća konferencija bila najuspješnija do sada i po broju sudionika i po temama koje smo obuhvatili. Hrvatski sabor je proglasio prije 2 godine Hrvatski dan osviještenosti o debljini, upravo zbog velikog javnozdravstvenog problema koji debljina pričinjava u Republici Hrvatskoj, a na inicijativu i dugogodišnje zalaganje Udruge za prevenciju prekomjerne težine. Grad Zagreb je suorganizator ove konferencije već treći put i zaista smo ponosni i na odaziv medija i građana koji su došli i prisustvovali toj konferenciji. Ali samo odaziv govori o još jednoj stvarnosti, a to je da je sada debljina problem koji se više ne može ignorirati. Tako je. U jednom mitu smo govorili o tome da debljina zapravo više nije shvaćena kao estetski problem, da zaista moramo govoriti o javnozdravstvenom problemu, di ona je bolest, ima svoju dijagnozu, ima svoju šifru u medicinskoj klasifikaciji bolesti i predstavlja veći društveni fenomen kojima zaista treba posvetiti puno, puno više pozornosti. 60% naših sugrađana je ili prekomjerno teško ili debelo, tako da se radi o velikom problemu jer se debljina, osim što je sama po sebi bolest, ona je čimbenik rizika brojnih drugih kroničnih nezaraznih bolesti, pa tako i Svjetska zdravstvena organizacija ističe da se debljina nalazi u podlozi 5 velikih skupina kroničnih nezaraznih bolesti. To su prije svega kardiovaskularne bolesti i moždani udar, dijabetes tipa 2, neka sjela malignih tumora, kronična opstruktivna bolest pluća, ali i mentalni poremećaj. Zvuči strašno. Doktorice Pavić i Žimetin, evo, iznijeli smo samo dio podataka. Naime, u Hrvatskoj debljinu ima više od 20% odraslog stanovništva, to je petina stanovništva. Točnije, u Hrvatskoj s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom više od 57% osoba starijih od 18 godina, od čega prekomjernu tjelesnu masu ima gotovo 39% stanovnika, a debljinu gotovo 19%. Koliko je to zabrinjavajući podatak i što, evo, Hrvatski zavod za javno zdravstvo radi po tom pitanju? Vidjela sam da radi puno, barem tako stoji na mrežnim stranicama. Da, pa debljina je veliki problem, već najmanje 15 godina se govori o
pojmu globicity, odnosno epidemija debljine, smatra se da postoji diljem svijetu, je to globalna epidemija, pandemija debljine. Inače smo taj termin obično za zarazne bolesti koristili, ali s obzirom na činjenicu da debljina i dalje raste, odnosno udio populacije koji je zahvaćen debljinom i dalje je u porastu, koristi se taj zapravo termin koji smo naučili vezati u zarazne bolesti baš zbog činjenice da se širi, da raste udio pretilih osoba i da zapravo i Svjetska zdravstvena organizacija i drugi autoriteti na tom području do 2025. godine postavljaju kao cilj ne smanjenja debljine, nego kad bi se samo smanjio taj trend porasta debljine, već bi bili jako zadovoljni. A znači o samom padu debljine to je zapravo se niti ne govori. Naime, iako svi mi nekako znamo puno o debljini, vrlo često će mnogi i nestručnjaci i u različitim područjima života govoriti o debljini, zapravo se ovdje radi o kod debljine i nemamo jako puno efikasnih mjera, to moramo biti svjesni zapravo od nekakvog recepta koji bi pomogao praktički jednoga recepta nema, ono što se zna da to treba prilagoditi cijelo okruženje na način da zdravi ispori postanu lakše dostupni, a nezdravi ispori da nam postanu teže dostupni. To znači okruženje u kojem je čovjeku lako dostupno no bavljanje tjelesnom aktivnošću, primjerice putovati na posao biciklom ili pješice, pogotovo to uključivanje tjelesne aktivnosti u svakodnevni život, zatim okruženje u kojemu je pravilna prehrana lakše dostupna od nepravilne i nezdrave prehrane, okruženje u kojemu ne mogu djeca provoditi sate i sate pred ekranom, nego imaju nekakve druge oblike zabave, to su okruženja koja mogu dovesti do smanjenja debljine ili barem velim za zaustavljanja tog negativnog trenda porasta debljine. Znači jedna aktivnost nije dovoljna, potrebno je cijelo okruženje mijenjati i to je ono zbog čega to nije jednostavno. Naime, nitko se ne bude počeo pravilno hraniti ili biti tjelesno aktivan samo zato što su liječnici rekli ili stručnjaci rekli da je to nešto što treba, ako ne osiguramo okruženje u kojemu je to nešto što je čovjeku lakše dostupno, na što se čovjek potiče i što zapravo onda i drugi u okruženju smatraju kao pozitivnim i pokazuju svojim primjerom i djeci. Tu uvijek moramo ulogu odraslih u odnosu na djecu naglasiti, jer debljina nije samo u odrasloj dobi, ona je izrazito veliki problem među djecom i adolescentima i moramo znati da se sad smatra da imamo prvu generaciju mladih čija će životni vijek biti očekivani kraći nego što je u odrasloj, nego što je u populaciji njihovih roditelja, upravo zbog debljine. Znači, inače takvu situaciju da mladi žive kraće od odrasle starije populacije imamo samo u vrijeme rata. Sad je prvi put civilizacija cijela u situaciji da se očekuje da naša djeca i mladi bi mogli imati kraći životni vijek od roditelja i djedova i baka upravo zbog debljine. O djeci ćemo malo kasnije kao evo, posebnoj stavci. Gospođo Portolan-Pajić, evo čuli smo da znamo mi svi što je debljina, no kako se debljina uopće definira? Možda imamo neko krivo poimanje, koji bi bili nekakvi stručni parametri da se nekoga može evo, staviti reći da taj čovjek ima debljinu? Debljina je stanje prekomjernog nakupljanja masnog tkiva u organizmu, ali definiramo je zapravo u odnosu na indeks tjelesne mase. Pa tako kažemo da onaj normalni indeks tjelesne mase bi trebao biti negdje do 20-25, ono što je iznad 25 prema 30 govorimo o prekomjernoj tjelesnoj težini, a preko 30 su zapravo pretilost i morbidna pretilost ili ona prava morbidna debljina. Svakako sa porastom indeksa tjelesne mase rastu i rizici kojima je ta osoba izložena, prije svega dakle u pogledu pojavljivanja
bolesti o kojima sam prije govorila, mi smo naglasak na ovoj konferenciji stavili na kardiovaskularne i druge cirkulacijske bolesti, s obzirom da su upravo te bolesti po mortalitetu, ali i morbiditetu na ljestvici prve u Republici Hrvatskoj, dakle od njih umire najviše osoba u Republici Hrvatskoj, pa je naglasak stavljen upravo na njih. Dakle, osobe koje su povećane tjelesne težine i koje su debele imaju puno veći rizik od razvoja ishemijske bolesti srca, kroničnog zatajenja srca. Sama debljina djeluje na srce i izravno i neizravno. Htjela bih iskoristiti ovu priliku i reći nešto o problemu one visceralne debljine, dakle to je ono masno tkivo koje se nakuplja u području trbuha, odnosno u području struka, koje je karakterističnije za muškarce, pa se naziva jandroidni tip debljine, takozvani debljanje u tipu jabuke, koji sa sobom nosi rizike od javljanja metaboličkog sindroma, dakle inzulinske rezistencije, potiče stvaranje dijabetesa tipa 2, ateroskleroze, hipertenzije, izravno djelovanje debljine na srce je tako da srce treba više raditi. Znači, kod osobe koja ima povećani obujam tijela i povećane metaboličke potrebe tkiva, srce više radi i često se razvija hipertrofija lijeve klijetke, a te osobe imaju 5-6 puta veću šansu umrijeti od iznenadne srčane smrti. Evo, docentice Jendriško, kad slušamo sve ove podatke i sve ove bolesti koje su posljedica debljine, rekla je gospođa Pavić-Šimetin da trebamo stvoriti okruženje koje će biti prijateljsko, odnosno u kojem ćemo se dobro osjećati, održavati težinu u nekim normalnim granicama. Koliko to sve utječe u istinu na čovjeka? I dobro okruženje i ovaj strah od svih bolesti, koliko ga to može motivirati da uistinu vodi brigu o svome zdravlju? Gledajte, puno toga utječe, dakle, od psiholoških čimbenika, naravno okolišnih, do naših unutarnjih određenih karakteristika, tako da ono što uvijek govorimo da povezanost mentalnih poremećaja i prekomjerne tjelesne težine zaista ide u oba smjera. Na način da ako osoba već boluje od određenog mentalnog poremećaja, posljedično može razviti prekomjernu tjelesnu težinu, što uključuje nekako, recimo, od sniženog samopoštovanja, loše slike o sebi, do i samog odnosa prema hrani, onog najjednostavnijeg, do toga da kada smo pod nekakvim stresom, određene osobe će se okretati prema tome da jedu povećanu količinu hrane, dok će se neke osobe ponašati suprotno od toga. Posljedično, naravno, dolazi i do nekakve socijalne stigmatizacije takvih osoba. I ono što se također, općenito govoreći, statistika pokazuje, da osobe od blage povećane tjelesne težine, pa da umjerene ili teže tjelesne težine, čak 1,5-2 puta su pod povećanim rizikom za posljedični razvoj određenih mentalnih poremećaja, što uključuje depresiju, odnosno različite poremećaje raspoloženja, od velikog depresivnog poremećaja, distimije, pa maničnih i hipomaničnih stanja, različitih anksioznih poremećaja koji prvenstveno uključuju panične poremećaje, generalizirani anksiozni poremećaj, socijalne fobije, a opet, dakle, također sklonost možda konzumacije određenih psihoaktivnih tvari, ali isto tako primarno određene karakteristike ličnosti ili poremeće ličnosti koje uključuju nekakav ovisni poremeće ličnosti, obsesivno-kompulzivni, disocijalni, posljedično može dovesti do razvoja prekomjerne tjelesne težine. Često se spominje šizofrenija ili nekakvi drugi poremećaj koji zbog možda uzimanja različitih medikamenata su pod rizikom za razvoj prekomjerne tjelesne težine. Tu čak možda i nije dokazana tolika povezanost kod nekih drugih. Međutim, mislim da je isto tako važno istaknuti da upravo osviještenost nas psihijatara da određeni medikamenti koji posljedično mogu dovesti do nekakvih metaboličkih promjena, uključujući metabolički sindrom, dakle, i našu osviještenost i osviještenost naših pacijenata dovodi do toga da mi jako kontroliramo sve te parametre, od razine šećera u krvi do lipida i svih ostalih metaboličkih parametara. A isto tako se susrećem s tim da mnogi pacijenti koji mi dolaze zbog određenih psiholoških smetnji, već unaprijed, ako razgovaramo možda o uključivanju medikamenata u terapiju, već sami govore da li će mi možda taj lijek dovesti do prekomjernog apetita, povećane tjelesne težine, tako da je to nešto što mi u svojoj struci zaista jako obraćamo pažnju. Kad govorimo o prevenciji,
Koliko recimo mediji i njihova slika današnjeg idealnog ljudskog tijela utječe na čovjekov odnos prema sebi, pa posljedično i prema hrani? Svakako da značajno utječe. Posebice ta jedna idealna slika, ta jedna orijentacija prema tjelesnom, prema tom fizičkom selfu, svakako da bitno utječe. Također ono što se vidjelo, na primjer u odnosu na dob, spol, pokazalo se da mlađe osobe, posebno žene, će više biti pod utjecajem i medija i komentara okoline i zapravo te jedne diskriminacije okoline ako ne zadovoljavaju tu nekakvu, da tako kažem, idealnu sliku o sebi koja se sve više promovira kroz medije. Kako se boriti protiv toga? Kako čovjek može sam sebe uvjeriti da evo, na neki drugi način pronađe svoju vrijednost, neke svoje ideale, svoje kriterije? Kako se od toga obraniti? Naravno da to već potiče od najranijih dana. Upravo ako se vratimo na utjecaj okoline, koliko će naša okolina, koliko će kroz naše odrastanje, obitelj i najbliže osobe utjecati na to kako oni vide sebe, kroz to ćemo mi ugraditi odnos prema sebi, kroz vrijednosti koje su bitne. Ono što kasnije, ako se već razvije taj određeni pogled na sebe, što je važno, procjena sebe kroz to kako će me drugi doživjeti kroz tjelesno, e sad ovako često mi psihijatri, posebno psihoterapijski orijentirani, naravno da ćemo uvijek isticati važnost jednog psihoterapijskog rada na sebi i osvještavanja vlastitih vrijednosti koje idu i mimo ovog vanjskog. Čitala sam na mrežnoj stranici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, znam da je to bila tema o kojoj se govorilo i na konferenciji koju smo spomenuli u uvodu, a to je o stigmatizaciji debljine. I čini mi se da je i stigmatizacija debljine sama po sebi veliki problem. Hrvatski zavod za javno zdravstvo se na svoj način bori protiv nje. Na koji način? Pa je, debljina je jedna od možda najstigmatiziranijih područja u medicini. Ima istraživanja koja pokazuju da primjerice među djecom, upravo djecu koja su debela smatraju njihovi vršnjaci kao najlošijom u različitim područjima. Tako da to je područje protiv kojega se treba, ta stigmatizacija je nešto protiv čega se treba boriti. Prvo i osnovno je puno govoriti o tome, otvoriti zapravo diskusiju o toj debljini i svijest o tome da ona nije odgovornost samo pojedinca, nego zapravo cijelog društva. Ono što sam govorila, to je činjenica da nam je okruženje tako da ono generira debljinu. I tu pogotovo ako se radi o djeci, ne možemo prebacivati ti krivnju na neki način na njih, nego zapravo moramo biti svjesni da smo mi djeci ponudili takvo okruženje u kojemu su djeca danas vezana uz ekrane razno razne. To je vrlo često nama roditeljima način na koji si olakšamo nekako prebroditi dan, jer onda dok je uz ekran je nama lakše sa njim, sigurni smo da mu se neće ništa dogoditi. Taj vrijeme boravka pred ekranom je zamijenilo igru na otvorenom, više se naša djeca praktički ne igraju na otvorenom, a znamo da primjerice u toj tjelesnoj aktivnosti, što je dijete manje, to ta tjelesna aktivnost ne može biti strukturirana, ona može biti jedino kroz igru. Kasnije kad krene adolescencija, igru zamjenjuje strukturirana tjelesna aktivnost kroz vježbanje, kroz različite oblike sporta, ali kod manje djece je ta igra s vršnjacima na otvorenom nešto što je nezamjenjivo u smislu prevencije debljine, a mi zapravo danas više to svoje djeci ne damo i zapravo ih vrlo često vežemo uz te ekrane. Oni pak nude razno razne sadržaje sa kojima se u svijetu, u tom dječjem svijetu ništa po interesantnosti ne može mjeriti i zapravo smo stvorili okruženje u kojemu je djeci kojemu djecu vežemo uz to da ona sjede i ono što je nekako prirodno im onemogućujemo. Ako na to još dodamo tu nepravilnu prehranu, odnosno činjenicu da je
puno i lakše dostupna i djeci lakše ulazi u nekakvu naviku, lakše se naviknu i stvaraju i odvisnost na neki način o nezdravoj prehrani, to su od slatkiša, grickalica, brze hrane, dok je s druge strane voće, povrće, kuhani obrok doma pripremljeni, nešto što je danas teže dostupno i nije u svakoj obitelji, i zapravo evo to osvještavanje da to nije stvar pojedinca, pogotovo kad se radi izbor tog pojedinca, nego zapravo da smo mi gurnuli je pogotovo našu djecu prema tome, je nešto što trebamo zapravo svi osvijestiti, i onda će nam ćemo prihvaćati debljinu na drugi način i shvaćati da je to nešto protiv čega se cijelo društvo treba boriti i ima svoje zadaće svatko zapravo od nas. Evo, slušateljica piše, neki dan mi priča muž kako mu se kolega s posla žali da mu je sin debeo, prvo mu kaže mora izbaciti da jede Nutellu iz dijele dok igra PlayStation. O Bože, pa kako je sin uopće tako nešto dozvolio? Želim reći da su za djecu opet krivi roditelji, krivi odgovorni zapravo roditelji. Roditelji trebaju biti svjesni, često neke stvari rade u najboljoj mogućoj namjeri, a ne razmišljaju o posljedicama. Gospođa Portolan Pajić, o ovoj stigmatizaciji također bilo riječi na konferenciji, i ono što treba posvijestiti da često upravo sama stigmatizacija povećava sam problem umjesto da ga na neki način riješi, odnosno evo, ako stigmatiziramo pa očekujemo da će se taj netko probuditi i osvijestiti, radimo upravo suprotno prečesto. Tako, dobro ste rekli, radimo upravo suprotno. Nijedna stigmatizacija nije dobra, uglavnom stigmatiziramo one koji su različiti od nas. Tako i stigmatizacija debljine je veliki problem. Mi smo zapravo obilježavanje Hrvatskog dana osviještenosti o debljini počeli upravo sa jednom predstavom, odnosno performansom, koji govori upravo o stigmatizaciji mlade osobe sa prekomjernom tjelesnom težinom. Radi se o performansu Ide debeli, maknite se. A napisan je, odnosno napravljen je po predlošku, po lektiri književnika Šime Storića, Poljubit ću je uskoro, možda. Govori zapravo o mladiću koji je zbog svoje prekomjerne tjelesne težine izvrgnut stigmatizaciji svoje okoline, izrugivanju svojih vršnjaka, velikom nerazumijevanju, a koji u svojoj adolescenciji doživljava sve one promjene kao i sva druga djeca, zaljubljuje se potajno, a ne može ostvariti svoju ljubav dok ne naiđe na osobu koja shvaća njegov problem i pomaže mu kako riješiti problem prekomjerne tjelesne težine. Dakle, moramo imati puno razumijevanja za te osobe, što ne znači da im ne možemo savjetovati bolje stilove života. Ovo sve o čemu su kolegice govorile, posebno o okruženju koje mi odrasli osiguravamo svoje djeci, to je sve točno. Mi smo zapravo na neki način, govorimo o debljini, zapravo smo licemjerni. Govorimo o debljini i načinima prevencije borbe protiv debljine, a zapravo našoj djeci osiguravamo nešto sasvim suprotno. Društvo, odnosno mjesto u kojem oni zapravo najviše sjede, malo su tjelesno aktivni, jedu previše koncentriranih šećera kao što je ta Nutella iz poruke vaše slušateljice, jer nam je to nekad lakše, jednostavnije i dostupnije. Dakle, moramo se prvo zamisliti što smo mi napravili u svom domu za svoju djecu, kad smo zadnji put imali obiteljski ručak. Evo, s obzirom da je danas Sveti Josip, koji je zaštitnik i naše domovine, ali zaštitnik obitelji, očeva, evo moja preporuka i molba svim našim slušateljima, našim sugrađanima, organizirajte obiteljski ručak, razgovarajte sa svojom djecom, sjednite za stol. Obiteljski ručak je nešto što nažalost pomalo iščezava, nestaje iz hrvatskog društva i postaje rijetkost koja je zapravo rezervirana samo za vrijeme vikenda, a to ne bi trebalo biti tako. Svaki dan trebamo sjesti za stol, jesti, blagovati zajedno. Da, čini mi se, evo sad, kad ste već otvorili tu temu, da i sa ove psihološke strane baš važno to zajedničko blagovanje i nekakav drugačiji odnos prema hrani. Mi ako koristimo različite ekrane, kao što to djeca vrlo često danas koriste, ne samo djeca nego i odrasli, mi zapravo ne razmišljamo što unosimo u sebe. Čini mi se da bi možda i tu bio jedan od načina prevencije u tom zdravom obiteljskom okruženju i odnosu prema hrani. Svakako, kao što je inače
općenito jedan kontakt sa svime oko nas, tako i kontakt sa hranom. Dakle, ako mi nismo u kontaktu sa sobom, sa svojim osjećajima, sa svojom okolinom, sa ljudima oko sebe, tako sigurno ne možemo biti ni u kontaktu s tom hranom, odnosno s onim što unosimo u sebe. Dakle, to je svakako gledalo jednog odnosa nas samih prema sebi. I ako se opet vratim na te naše mentalne poremećaje, onda zapravo kod osoba koje možda boli od depresivnih poremećaja, anksioznih, PTSP, ADHD-a, dakle, dio toga je da osoba zanemarujući sebe, isto tako zanemaruje to da će možda pripremati nekakve zdravi obroke, da će odvojiti dio vremena da probere koju će hranu jest, da probere dio vremena kada će jest, s kim će jest. Dakle, to sve odražava dio tog odnosa prema sebi i svojoj okolini. Slušatelj kaže, kad ste već spomenuli i neke lijekove koji mogu utjecati na povećan apetit, da pije Eglonil, ako sam dobro pročitala, lijekove za depresiju, i kaže, primijetio sam da se debljam, trbuh mi je kao lopta, strašnu glad imam, je li to od lijekova, pita slušatelj. Dakle, za navedeni lijek poznato je da jednu od nuspojava može imati povećanu tjelesnu težinu. Dakle, uključivanjem lijekova mi svakako upozorimo pacijenta na moguće nuspojave. Ono što je važno, mi nekad čak i određene nuspojave iskoristimo u svoju korist, da tako kažem, s obzirom da jedan od čestih simptoma, posebice kod depresije, je upravo gubitak apetita i gubitak tjelesne težine. Dakle, lijek sličan ovome ćemo mi upravo iskoristiti da popravimo taj dio, da tako kažem. On može biti lijek koji možda povećava i učinak nekog drugog antidepresivnog djelovanja. Ali dakle, vodeći računa u tome i upozoravajući pacijenta što mi očekujemo i kakav je zapravo plan liječenja, zbog toga je uvijek važno upoznati svog pacijenta i sa planom našeg liječenja, može postati mogućnost da taj lijek nam koristi samo na početku dok ne postignemo određeni učinak, da ćemo ga nakon nekog vremena zamijeniti drugim. Ponekad se dogodi da zbog različitih možda komorbiditeta drugih tjelesnih poremećaja koje mi također moramo uzeti u obzir, ograničava se mogućnost primjene određenih naših lijekova, tako da moguće nekad zbog prisutnosti drugih ili mentalnih ili tjelesnih poremećaja mi ćemo moći primijeniti baš određeni lijek koji će možda imati neko od tih neželjenih nuspojava. Dakle, važno je da u tom slučaju upozorimo pacijenta što se može dogoditi i zapravo zajedno s njim isplaniramo na koji način ćemo pristupiti tome i da već od samog početka on dodatno vodi računa o uvođenju zdravih tjelesnih navika, od prehrambenih do tjelovježbe, do povećanih različitih drugih aktivnosti, tako da na taj način ujedno i preveniramo neželjene posljedice. Kad govorimo o uzrocima, onda svakako, a nekako i na tragu ove stigmatizacije, treba spomenuti i neke uzroke o kojima ne razmišljamo. Mi kad vidimo osobu koja ima prekomjernu tjelesnu težinu, onda ćemo obično zaključiti da je neumjerena u hrani, da se ne zna suzdržati, a nećemo povezati da možda ta debljina ili prekomjerna tjelesna težina ima utjecaj s nekim drugim procesima koji se događaju u našem tijelu, pa i hormonima. O tome ste također razgovarali. Također, to je bila isto jedna tema od ove na ovoj konferenciji, znači utjecaj hormona na stvaranje debljine. O tome je govorila doktorica Toljan. Svakako ima veliku ulogu u stvaranju debljine i debela osoba, odnosno osoba sa prekomjernom tjelesnom težinom ili osoba koja je pretila, ne mora biti samo zbog toga što uzima velike količine hrane. Dakle, puno je bolesnih stanja koje mogu dovesti do debljine, kao što je kolegica rekla, i mentalni poremećaj, ali tako brojni hormonski poremećaj i neke druge bolesti. Uvijek to trebamo imati na umu. Međutim, najčešće ipak, da razrižimo evo i taj mit, najčešće ipak se radi o prekomjernom unosu viška kalorija. Primjerice, uzimanje samo 8 kalorija viška tijekom 30 godina. Znači, 8 kalorija viška po danu tijekom 30 godina donijet će do nakupljanja 10 kg su viška. To je samo 8 kalorija. To nije čak niti jedna jabuka, to je možda čaša aromatizirane vode. 8 kilokalorija dnevno kroz 30 godina donijet će vam 10 kg viška. Dakle, ipak ljudi nisu svjesni koliko uzimaju kalorija, koliko potroše. Samo onaj višak koji ne potrošimo, to se gomila u obliku nakupljenih masnih naslaga, bilo da se radi o androidnom ili ginoidnom obliku debljanja, to je štetno za naše zdravlje. Štetno i za fizičko zdravlje, štetno i za mentalno zdravlje. Tako da je, dakle, treba podizati svijest ljudi o tome
kad uzimaju hranu, što zapravo uzimaju. Mi ne težimo za nikakvim zabranama i velikim restrikcijama. Dakle, nije dobro zabranjivati bilo koje proizvode, ali treba naglasiti da su koncentrirani šećeri, koncentrirane masnoće ono što u pravilu šteti našem organizmu i to bi trebalo biti na vrhu one piramide. Nećemo zabraniti kolače, ali ćemo ih jesti samo povremeno i uživati u njima. Kolegica je govorila o tom načinu pristupu hrani, dakle zajednički odlazak na tržnicu, biranje prehrambenih proizvoda, zajedničko pripremanje hrane, zajednički objed. To je nešto što bi trebalo dovesti do toga da u hrani zbilja uživamo u obroku, jer nam hrana služi da bi održali svoj organizam, a ne da bi zadovoljili neke druge potrebe prejedanjem, da bi možda zadovoljili neke svoje frustracije koje imamo. I na tome moramo više raditi i više osvještavati naše građane od najranije dobi. Evo, približili smo se kraju emisije, još ono što, o čemu nismo govorili, a što svakako treba otvoriti, dakle govorili smo o uzrocima debljine, govorili smo o njezinim posljedicama, govorili smo o prevenciji debljine, no što kad debljina već jest tu, što onda, kako potaknuti čovjeka evo, da promijeni to svoje stanje? Pa evo, u odrasloj dobi se ono što se preporuča su ipak restriktivne dijete što se tiče energije, znači smanjeni energetski unos i povećana tjelesna aktivnost, to je ono najosnovnije što treba napraviti, jer zapravo koliko god je debljina multifaktorijalno uzrokovana, ipak se ona ogoljeno svodi na to da treba manje jesti nego što se potroši. Znači, to je osnovna mjera, znači u odrasloj dobi to su posebni režimi prehrane koji imaju manji energetski unos. To su znači režimi prehrane koji se baziraju na puno voća, pogotovo na puno svježeg povrća, svježe meso, riba, a smanjeni unos ili praktički isključiti u potpunosti slatkiše, grickalice, suhomesnate proizvode. Jer to je za odraslu dobu. Ono što moramo paziti kod djece, da se zapravo restriktivna dijeta što se tiče energetskog unosa, a i što se tiče pogotovo mikro i makronutrijenata ne smije provoditi, znači mora se uvijek osigurati dovoljno i mikro i makronutrijenata za pravilan rast i razvoj djeteta. Ono što se zapravo kaže, dijete treba se pravilno hraniti, a onda svojim rastom prerasti tu debljinu. Jer ako ostane tjelesna težina ista, a on danas ima 11 godina, sa 13 godina sa tom istom tjelesnom težinom kad naraste, više neće biti u ovoj povećanoj tjelesnoj težini ili debljini, nego će biti u normalnoj tjelesnoj težini. Pa da, baš ovo što ste spomenuli, pronašla sam podatak da je gotovo 90% djece koja su pretila u dobi od 3 godine, da one ostaju prekomjerne tjelesne težine ili su i dalje pretili u adolescenciji, pa nekako evo, nadam se da ćemo najprije sa ovim svime što je jutros bilo izrečeno utjecati na roditelje da promijene svoj stav, ja vjerujem ako im možda toliko nije ni stalo do njih samih, a do djece sasvim sigurno jest. Voljela bih istaknuti još jednu stvar prije nego zaključimo, a to je uz sve ove kronične bolesti i rekli smo da je debljina rizični čimbenik za razne kronične nezarazne bolesti, između ostalog uz brojne komplikacije smanjuje i plodnost. Evo, svjedoci smo pada nataliteta u Republici Hrvatskoj, pa i time i pitanje debljine dobiva na važnosti. Drage gošće, hvala vam od srca što ste bili gošće emisije Argumenti. Hvala vama. Hvala. Poštovani slušatelji, i vama hvala lijepa na pozornosti. Ja sam Dijana Tikvić, sutra je u Argumentima s vama kolega Vlatko Ojvan. Ostanite uz naš program i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina, srce svake vijesti.